U večerašnjoj bujici pogledajte bez cenzure istinu o dramatičnim događajima u Vukovaru. Gost bujice je Marijan Živković, otac poginulih hrvatskih branitelja koji je skinuo prvu ploču na ćiriličnom napisu, i fra Ante Perković, ratni župnik iz Vukovara. Ne osjećam se nikako krivim ni za što ono što sam učinio. To moja dva sina, kad bi ja nje vidio, a vidim i preko nječega vidim. Oni mi to kažu da ja to činim i činit ću dok sam živ. Ja ne znam, Buraj, koliko sam mrtvih mladića sahranio. I koliko sam roditelja pokušao utješiti. Majke, udovice, djece. Čujte, ja sam samo bio, tamo su plakali na mojim ramenu. Nisam mogao reći riječi. Ne razumijem ljude koji ne razumiju najintimnije osjećaje, najljudskije osjećaje roditelja, djeteta, supruga, prijatelja, to ne razumijem. Predstavljamo vam bujicu Velimira Bujanca, provokativniju i uzbudljiviju nego ikada do sada.